Dragi prijatelji, pozdravljam vas. U pola sata krtice iskopaju i do 7 kg zemlje. Iako su krtice većinom mesožderi i ne uzimaju biljnu hranu, ipak povremeno mogu oštetiti korijene nekih biljaka, no većinom krtičnjaci smetaju samo zbog estetskih razloga. Krtice ne jedu korijenje biljaka, već kukce i nametnike, a kopanjem miješaju humus. Ako se u vrtu pojave krtice, važno je brzo djelovati. Lakše se riješiti nove krtice nego one koja se udomaćila. U ovom videu pogledajte 3 metode koje će vam pomoći da ih se riješite na potpuno prirodan način bez upotrebe hemijskih sredstava. A vi, dragi prijatelji, ako još niste, pretplatite se na naš kanal kako biste pratili sve naše korisne savjete. Pa idemo na video. Iako nisu dobrodošle u naše dvorište i vrt, većina ljudi ih nikad nije ni vidjela. Jedini vidljivi znak su krtičnjaci koji se zatim pojavljuju jedan za drugim na travnjaku i gredicama. Krtice su posebno aktivne u proljeće i jesen, kada je zemlja dovoljno vlažna što im omogućava da lakše kopaju tunele. Krtica ne vidi dobro, ali odlično njuši i čuje. Osjeća vibracije zemlje preko Eimerovog organa na njušci. Prava smetnja je za neke baštovane. Postoji mnogo prirodnih recepata i načina da ih se riješite, pa idemo na prvi. Sipajte 1 litru vode i u nju dodajte 3 kašike ricinusovog ulja. Dobro izmiješajte. Ovom tekućinom zalijte krtičnjake, a miris ulja odbit će krtice i one će napustiti dosadašnje stanište. Druga metoda je primjena praznih flaša. Skinite čep i ukopajte vrh prazne boce u otvor rova, a zvukovi iz okoliša i zvukovi vjetra koji će prolaziti kroz bocu otjerat će krtice s tog mjesta. Možete i sami proizvoditi zvukove udarcima u flašu. Možda će njezin odlazak potrajati, ali rezultati ne bi trebali izostati. Jako efikasna je i ova treća metoda. Zabodite željezne šipke u gomile i često ih udarajte čekićem. Buka i vibracije u tlu su neugodne za krtice. Ne mogu ih podnijeti i one napuštaju takva mjesta odlazeći na mirnije teritorije. Dragi prijatelji, pošaljite ovaj video i vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam na gledanju.